Blagdani su pred vratima, gužve u trgovinama ovih dana sve veće. Na Božić i Dan Svetog Stjepana čak 80% trgovačkih centara i lanaca odlučilo je kupcima zatvoriti svoja vrata. Na Badnjak, koji ove godine pada u nedjelju, većina trgovina pak radi. A u Hrvatskoj je sve glasnija inicijativa da se rad nedjeljom zakonski regulira. Ideja okuplja 16 ustanova i udruga predvođenih Franjevačkim institutom za kulturu mira iz Splita. O ovoj temi u Studiju 4 razgovaramo sa predsjednicom udruge U ime obitelji Željko Markić. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. I predsjednikom udruge developera pri Hrvatskoj udruzi poslodavaca Denisom Čupićem. Dobro jutro i vama. Hvala i dobro jutro svima. Evo, gospođo Markić, rekli smo, dakle, ove godine Badnjak pada u nedjelju. Većina trgovina, trgovačkih lanaca, osim jednog, ako se ne varam, će imati u stvari otvorena svoja vrata. To je poražavajuće po vas za 180.000 radnika koji će i ove nedjelje kao i svake druge morati raditi. Pa ja mislim da je jako pohvalno da imamo jedan lanac koji je, dakle to je Lidl koji je zatvorio i na Badnjak, Božić i Svetog Stjepana, dakle nedjelju, ponedjeljak i utorak. Moramo reći da je taj isti lanac na Sisvete radio. Mi smo ga zbog toga javno kritizirali i jako nam je drago da vidimo sad ovaj pomak. Isto tako treba reći da jedan dio trgovačkih lanaca radi na Svetog Stjepana kao nedjeljom, što znači da oni mogu raditi od ujutro do navečer. Dakle, ja bih htjela našu pozornost u ovom trenutku staviti na ljude, tih 180.000 ljudi zaposlenih u trgovini, koji moraju, dane kada mi svi želimo biti kod kuće, moraju raditi, a ne obavljaju posao koji je od vitalnog interesa i koji ovisi o tome isključivo da se radi nedjeljom. Mislim da je hrvatski zakon je tako napravljeno radu, dakle nedavno izmjenjivan i očito ne postoji politička volja da se sluša ono što, ja bih rekla, već je i društveni konsenzus da se te radnike treba zaštititi. Ima nekoliko razina problema. Jedan je da radno vrijeme u trgovinama nije regulirano. Dakle, u Hrvatskoj ono može biti od 0 do 24. Dakle, u drugim europskim zemljama je to regulirano na način, osobito one koje mi često pokazujemo kao primjer, da je definirano koliko u tjednu radnik može raditi. Dakle, u Hrvatskoj ako se sklopi ugovor o radu sa radnikom, on ne samo da radi 6 dana u tjednu, njemu se može to proširiti i na dodatne sate. Onda, da kako su plaćeni. Zakon o radu definira da ako 1 kunu se poveća plaća radnika koji radi te viške sati u trgovini i radi nedjeljom, da je poslodavac u skladu sa zakonom. Dakle, mi smatramo da je neprihvatljivo da su tako velik broj ljudi u Hrvatskoj tako nezaštićen. I treće, što je doista isto mislim bitno, da je nedjelja dan u kojem se cijela obitelj sastaje kod kuće. I djeca, i muž, i žena. U jednom tom danu svi mogu biti doma. I ljudi koji rade od ponedjeljka do subote, ako i tu nedjelju moraju izbivati iz kuće, mi smatramo da je to izuzetno loše uređenje života i privatnog, a onda i društvenog. Da, posebno sad u ovo blagdansko vrijeme, evo, Badnjak pada u nedjelju. Kakav je vaš stav, gospodine Čupiću? Vi niste za apsolutnu zabranu rada trgovina nedjeljom. Pa da, evo, ja moram reći ovako, s jedne strane, apsolutno se slažem sa nekoliko tvrdnja koje je gospođa Markić rekla, a to je da naše radno zakonodavstvo je dosta liberalno. Naše radno zakonodavstvo dozvoljava vrlo širok raspon rada. Isto tako naše generalno zakonodavstvo i ostavlja visoku autonomiju u trgovačkom sektoru kao jednom od najprozivanijih sektora za rad nedjeljom. Ali isto tako moramo se vratiti na brojke. Brojke su neminovne. Nedjelja je jedan od dana u kojima se u trgovačkom sektoru ostvari promet koji je 35% veći od prometa prosječnog dana u tjednu. Subota ostvaruje 65%. Znači, nedjelja je jedan od najintenzivnijih trgovačkih dana. Nedjeljom, recimo iz naših iskustava, involvirani smo nekoliko trgovačkih centara u Hrvatskoj, se ostvari skoro 40% veći promet shopping turista. Recimo shopping turista iz Bosne i Hercegovine. To su naravno vrlo potentni sektori. Sektori koji nama donose visoku zaposlenost u krajnjoj liniji. I onda moramo razgraditi još jednu stvar. Materijalna prava radnika u trgovini su vrlo disperzirana. Imate trgovine u kojima su materijalna prava vrlo niska, imate trgovine, pogotovo iz nekakvog modnog segmenta, koje pojačano rade i ostvaruju prihode vikendima, koji imaju eksponencijalno prihode iznad hrvatskih prosjeka. Modne trgovine, drogerije imaju prihode iznad 5.500 kuna neto. Ti prihodi su naravno, osobni dohodci su naravno vezani i za promete koji se tamo ostvaruju. I onda imate isto tako i radnike u tim trgovinama koji žele raditi nedjeljom jer imaju mogućnost da ostvare viša materijalna prava.
Ono što ja mislim da mi moramo u Hrvatskoj početi stvarno razgovarati. I evo, meni je vrlo drago ova inicijativa koju je iznijela grupa udruga i u ime obitelji. I nije kruta inicijativa. To je jedna inicijativa koju i mi pozdravljamo kao inicijativu gdje treba sjesti i početi razgovarati. Jedna stvar je recimo zaštita materijalnih prava radnika, druga stvar je upravo ta nekakva zaštita nekakvog obiteljskog života, nekakvih vrijednosti, dati ljudima mogućnost da oni imaju i vrijeme za svoju obitelj. Mi ne bježimo od toga da ljudima treba omogućiti da oni ne budu pretjerano opterećeni i da oni imaju adekvatna materijalna prava u svom radu. Rješenje za to nisu zabrane kao zabrane. Rješenje za to su promjena radnog zakonodavstva prema jednom pametnom zakonodavstvu. Pametno je možda previše korištena riječ u zadnje vrijeme, ali ono što nama upravo treba je da naši zakoni postanu životniji. Naši zakoni su vrlo kruti, naši zakone, nažalost, većinom pišu političari sa vrlo malo doticaja sa realnim životom. I zato imamo tako zakonodavstvo kako imamo. I u krajnjoj liniji zakonodavstvo se rijetko kada provodi. Inspekcije s jedne strane kažnjavaju ljude za 2 kune viška u blagajni, ali s druge strane ovakva neka krucijalna pitanja ne kontroliraju dovoljno. Šta mislim pod nekakvim pametnim zakonodavstvom? Pa naravno da tako zakonodavstvo može propisati određeni fundus sati kojima će neki radnik raditi za vikend. A kroz taj fundus sati može se osigurati da radnici u trgovini ne budu opterećeni svakom nedjeljom. Ako ne žele, ostaviti im dobrovoljnost. Ko želi raditi više, neka radi više. Inspekcija treba kontrolirati da li je to dobrovoljnost. Neki dan su sindikati rekli ko će poslodavcima reći ne. Pa reći će im radnik ne ako imamo inspekciju koja provodi svoj zakon. To je zadaća sindikata. Ja kao radnik bi uvijek razmišljao zašto ja plaćam svoj sindikat. Ne zato da on stalno napada poslodavca, nego da se on brine da sve državne službe koje trebaju moje pravo zaštititi, moja prava i zaštite. Da se zakon provodi. Vi sa zakonom niste zadovoljni, odnosno tražite njihove izmjene, već ste uputili inicijativu u Sabor, ali za sad nema odgovora. Mi smo u 3. mjesecu, dakle, predali Saboru konkretan prijedlog zakona koji omogućuje da se, da je stavljen u proceduru, a bili su ga dužni staviti u proceduru ili ga odbiti u roku od 3 mjeseca. Na čelu tog odbora saborskog je gospodin Maras iz SDP-a. Većinu ima HDZ u Saboru. Dakle, mi imamo 2 najveće stranke koje ignoriraju očito i ne žele promijeniti zakon da bi on osigurao temeljna prava radnika i tretiranje ljudi sa određenim dostojanstvom. Mi smo predložili, dakle, da se prvo postavi da radnik može birati, a onda ako on želi raditi nedjeljom, da mu se mora isplaćivati veća plaća. Radi čega? Radi toga što se jednom velikom broju lanaca isplati raditi. Jedino radi toga što svoje radnike de facto ne plaćaju. I njega taj radnik u Hrvatskoj košta za nedjelju radnu, gotovo ništa ga ne košta, a u Austriji ga on košta puno skuplje ili u nekoj drugoj zemlji. Prema tome, mi želimo stvoriti realne odnose. Nama je cilj da ljudi ostanu zaposleni, da raste, da se snaži gospodarstvo, ali istovremeno da cijenu toga u Hrvatskoj u konačnici ne plaćaju oni koji su najranjivija skupina. Dakle, radnici, 100.000 žena su zaposlene u trgovinama. I sad što se događa? U Hrvatskoj vi imate, ja sam poduzetnica, vi imate preregulirane nizove u poduzetništvu, imate obrasce koje morate popunjavati, ko nijedna zemlja s razvijenim tržišnim gospodarstvom ne treba popunjavati, gdje vas gnjave za gluposti, ali istovremeno praktički sada i SDP i HDZ godinama odbijaju izregulirati, imaju užasno liberalno, dakle omogućuju sve što se želi raditi na tržištu vezano za rad u trgovini. Dakle, nemamo definirano koliko je maksimalno radno vrijeme. Vama za radnicu na kasi dade poslodavac ugovor, u njemu piše radno vrijeme u skladu sa zakonom, a u skladu sa zakonom je da se može raditi radno vrijeme kako hoće. Plaćanje za nedjelje u skladu sa zakonom, a zakon kaže da se može dati 1 kuna. To je potpuno neprihvatljivo i mi smatramo da, i uz to prostije još samo da dodam, dakle, mi sada imamo situaciju da saborski odbor krši Ustav Republike Hrvatske, ne poštuje svoj vlastiti poslovnik i nama već 8 mjeseci ne odgovara. Na vrijeme. A zašto? Zato jer ne žele niti da nas odbiju, a ne žele niti staviti u proceduru. Da. Ako nas odbiju spada da ih nije briga za radnike, što je istina očito, jer ih nije briga, jer ne odlučuju o tome, a ako stave u proceduru, svi saborski zastupnici će biti izloženi tome da kažu što oni o tome misle. Moraju raspravljati o tome. Ali ono
gdje se vjerojatno slažete, dakle da svi radnici moraju biti adekvatno plaćeni za svoj posao. Što je sa onim ostalim profesijama? Dakle, govorimo isključivo o radnicima u trgovinama, međutim, je li to diskriminatorno prema nekim drugim profesijama koji također rade nedjeljom? Pa upravo to je jedan od argumenata koji ja često ispomenem. U diskusijama, kad dolazimo u diskusije o zabranama ili ograničenjima rada nedjeljom, da niz profesija radi nedjeljom. Na stranu sada liječnici, policija, vatrogastvo, imamo novinare, ne zato jer smo ovdje u studiju, ali imamo recimo glumce, imamo djelatnike u kinu, imamo ugostitelje, imamo kuhare, konobare. Kada sad nekoga pitate da sad napravite neko istraživanje javnog mnijenja, da li će on ići kupovati nedjeljom, on će reći ne, ti se ljudi trebaju odmoriti. Ali da ga pitate, hoćete li vi nedjeljom otići na kavu? Hoćete li vi nedjeljom otići u kino? Hoćete li vi nedjeljom otići u kazalište? Hoćete vi nedjeljom gledati dnevnik? Naravno da, to je moje nekako steknuto pravo. Rad nedjeljom treba adekvatno biti plaćen, honoriran svima. Svima treba osigurati da ukoliko oni ne žele, ne moraju biti pretjerano opterećeni radom nedjeljom. Apsolutno zabraniti ili apsolutnu dobrovoljnost dati opet nije dobro jer imamo niz branši, imamo niz malih gospodarskih subjekata gdje baš ne možete doći u situaciju da njegov radnik ne radi niti jednu nedjelju, ali se može osigurati da on ne radi više od jedne ili 1,5 nedjelje. S jedne strane to će čak i dati jedan vrlo interesantan impuls po meni tržištu rada. Angažirate će se puno više studenata, mladih, koji će tada vikendima raditi u tim trgovinama, u tim kafićima. To su nekakve mjere koje praktički svojom nekakvom pametnim provođenjem će imati pozitivan efekt. Neće opteretiti gospodarsko pretjerano, gospodarstvo će ostati mogućnost da prihoduje vikendima. Imate jedan apsurd. 2008. godine, kad je bila zabrana rada nedjeljom, ja sam bio jedna od osoba koja je provodio borbu protiv tog zakona, jer smo tada investirali u jedan od najvećih shopping centara u središnjoj Europi. Začudit ćete se, ali trgovački lanac koji je najveći trgovački lanac u Hrvatskoj, danas je vrlo citiran u medijima, da ga ne spominjemo, se nije aktivno borio protiv zabrane rada nedjeljom. Zašto? Zato jer je tadašnja zabrana omogućavala da male trgovine do formata, sad napamet govorim, ali bilo ja mislim do nekakvih 400 kvadrata ili tako, mogu raditi i benzinske postaje. Njima je to pasalo, jer je gro njihovih trgovina bila mala trgovina. A sada dolazimo na to. U tim malim trgovinama su zaposlenici bili materijalno najlošije plaćeni. Najniži prosjek plaće je upravo bio u tim trgovinama. A radna opterećenost tog radnika je bila puno veća. Zato jer taj radnik je radnik i na blagajni i, pod navodnicima, skladištar, koji robu iz priručnog skladišta stavlja na police. Oni se nisu tada priključili toj borbi protiv zabrani, jer su oni u biti u toj zabrani našli nišu za sebe. Neće raditi veći trgovački lanci, oni će ostvarivati dodatni promet, a politika to 6 mjeseci nije htjela shvatiti. Kada smo tad pokazali duboke analize šta se događa u sektoru trgovine, da u biti vikendima u sektoru trgovine se najveći prometi ostvaruju u trgovinama, nazovimo to nekog modnog segmenta, gdje su po jedinici robe prihodi puno veći, gdje su razlike u cijeni puno veće, gdje su i materijalna prava tih radnika puno veća, da u principu taj rad nedjeljom je za njih i poželjan rad nedjeljom. Ja se ne bi s vama složila. Ja ne mislim da je poželjan. Ja razumijem u vašu poziciju, ali ja se ne bi... Ono što pokazuju analize da većina ljudi ne želi raditi nedjeljom. Ako mora birati između toga da ima posao i da radi, da će izgubiti posao i da radi nedjeljom, radit će nedjeljom. Ali ako on može imati izbor da radi 6 dana u tjednu i da ima slobodnu tu nedjelju, većina će htjeti tu nedjelju. I htjela sam reći ovo što ste pitali o drugim zanimanjima. Sva druga zanimanja koja rade nedjeljom, kao što su novinari, liječnici, oni imaju bolje plaćenu tu nedjelju. Dakle, mi imamo jednu prirodnu ovdje selekciju i nije diskriminatorno različite situacije tretirati različito. Prema tome, da, liječnici moraju raditi, da, moramo imati vijesti i dnevnik, ali ne moramo imati otvorene trgovine. To je stvar odluke društva. A nama je važno da ako društvo, kod nas kao da je društvo odlučilo da je to u redu da oni moraju raditi nedjeljom. Dobro, ono što se često spominje kao argument kod tog nerada nedjeljom u stvari je da poslodavci ističu kako bi onda došlo u konačnici do smanjivanja plaća. Cjelokupne plaće, ako se poveća plaća na rad nedjeljom ili zabrana rada nedjeljom, ali u konačnici govori se i o otpuštanju dijela zaposlenih. To su priče zastrašivanja. Idemo staviti brojke na stol, pogledajmo ljude, njihove plaće, vidimo koliko dobit se ostvaruje, kako se plaća radnike, kolika je korist. Ja ne vjerujem da je u Hrvatskoj situacija izračuna matematičkih toliko bitno drugačija od drugih zemalja u Europskoj uniji. Onda ispada da su svi ovi drugi u Europskoj uniji ne znaju matematike
problematiku ili ispada da njihov radnik ima bolju zaštitu i da ga se tretira s većim poštovanjem. Dakle, to je, ja bih rekla, i društvena odluka. Što je nama važno? Ako ja mogu sad malo i tu ću se složiti s onim što je gospođa Markić rekla, da radnik u Europi ima bitniju, bolju zaštitu. Zašto? Zato jer se inspekcije trude, provode se. Nadzori su pametni, ciljani. Ja ću se složiti da ima i kod nas kukolja među poslodavcima koji iskorištavaju radnika, ali ima i gro poslodavaca koji posluju nedjeljom, koji tog radnika iznimno cijeni. Imate modne trgovine u kojima je prosječna plaća od 5.500 kuna do 7.500. Te trgovine, pogotovo imate zaposlenika u tim trgovinama koji su ili mlađi ili su u nekakvoj životnoj dobi kada su već i djeca odrasla, koji njima je poželjno raditi nedjeljom, jer oni tu vide nekakvu svoju materijalnu priliku. Ali prosječna plaća u trgovini... Sada dolazimo upravo do toga. Upravo do prosjeka. Govorimo o takvim trgovinama. A sada dolazimo do prosjeka. O DM-u, na primjer, mislim, super. I sada dolazimo do toga. Upravo ono što sam rekao. 2008. godine smo imali tu stvar. Da u principu od zabrane rada nedjeljom su najviše profitirale one trgovine u kojima su radnici bili najnezaštićeniji i najlošije plaćeni. Ali profitirali su i obiteljske trgovine. Dakle, ideja, to je i tako i u Mađarskoj regulirano, da se različito tretiraju trgovine koje su u vlasništvu. Kada vlasnik radi u trgovini, ja to ne znam da li vi to vidite, ali ja to doista isto drugačije vidim. Kada sam ja vlasnik trgovine, pa ja odlučim raditi nedjeljom, i moja žena i moja djeca, to je jedna razina. A druga razina je kad netko drugi za mene to odluči. Sad dolazimo do jedne teme, ako mogu samo još reći, gdje moramo biti vrlo realni. Mi, nažalost, više obiteljskih trgovina skoro niti nemamo. To nije razvoj koji ja pozdravljam. Ja sam čovjek koji se bavi razvojem shopping centara. Kada smo mi razvijali taj shopping centar u to vrijeme, ono što smo htjeli smo niz malih trgovina, obiteljskih trgovina, da bi i dali nekakvu lokalnu čar tome. I onda smo vidjeli taj proces 2008. godine kada je trgovina počela odumirati. Danas je to realnost. I sad dolazimo do onoga šta, recimo, ja zastupam jednu usku branšu u trgovini. To su shopping centri koji stvarno vikendima dobro rade i ja mogu garantirati da zaposlenici kod naših zakupoprimaca su materijalno dobro plaćeni. Njima, po meni, treba samo osigurati mogućnost da im se da određena doza dobrovoljnosti i odabira nedjelja i određeni ograničeni fundus sati da oni budu zaštićeni, da ne moraju raditi svaku nedjelju. Ali u shopping centrima bi trebalo dozvoliti da ne moraju svi raditi dućani. Druga stvar, evo, sad ću vam jednu stvar reći. Isteklo nam je vrijeme, gotovi smo, ali vjerujem da će se o ovoj inicijativi više pričati. Sada su blagdani pa smo opet potegli tu temu. Da, i hvala. Ali evo, inicijativa je tu i sve strane su nekako uključene u samu ovu ideju, pa ćemo o tome nastaviti razgovarati u našoj emisiji nekom drugom prilikom. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam.